i tu istruži noge, joj, i tu istruži noge. Još ima. Još ima. Ajde, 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 bravo, bravo, još, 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 bravo. Pim! Još, šipajte, šipajte. Sve, pucite. Još, još malo, još malo, i to je to, ajde. Ajde, Ivo! Ajde, brži. Ajde, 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 ajde. Ajde! Gotovo, ponavljaj se u steji! Ajde! Ajde, ajde, ajde! Gotovo! Bravo! Ajde! Tri, jedan, nula. Dakle, pobjednici u teglenju konopa je momčad Trna 3. Čestitamo ekipi Trna 3. Treće mjesto za Voznik. Pokal za osvojeno treće mjesto uručuje gospodin Mariofel Grbešić. Drugo mjesto osvojila ekipa Vagana, a ekipi Vagana pokal za osvojeno drugo mjesto uručuje gospodin Iko Pinjuh. Dakle, drugo mjesto Vagana i Kopinjuh. I prvo mjesto ovogodišnjeg izdanja osvojila je momčad Trna 3. Gospodin Dražen Marošić uručuje pokal za osvojeno prvo mjesto. Dakle, prvo mjesto Trna 3. Gospodin Dražen Marošić uručuje ekipi Trna 3. I prvo mjesto u potezanju konopa osvojila ekipa također Trna 3. Gospodin Branko Kraljević uručit će prigodan pokal ekipi Trna 3, dakle najuspješnijima u potezanju konopa. Jedan mali ispravak, najbolji strijelac je Ivana Vukoja, pa molim Vukoju da dođe ovdje primiti ovaj pokal, a molim gospodina. Evo, dakle, Ivan Vukoja je najbolji strijelac. Ponovimo još jednom, prvo mjesto Trn 3, drugo mjesto Vagan, treće mjesto za Voznik.